Dobar vam dan, poštovani gledatelji. 32 godine prošle su od stradanja hrvatskih branitelja i civila u najtežim danima Domovinskog rata, no za članove njihovih obitelji sjećanje ne bljedi. 16. put zaredom okupili su se i ove godine u Vukovaru, dva dana nakon dana sjećanja, kako bi im odali počast mimohodom od memorijalnog groblja do mjesta najvećeg ratnog zločina u hrvatskoj povijesti, Ovčare. Glavna poruka mimohoda pod nazivom "Vi ste naš ponos, mi smo vaša snaga" bila je da se ne smije zaboraviti, posebice veliki broj nestalih osoba za kojima se još uvijek traga. Ja također tražim svog oca. Znam, potvrđene su mi određene informacije da su ga zarobili Srbi iz Negoslavaca, njega i ostale Hrvate odveli u smjeru Ovčare, Negoslavaca i ubili. Međutim, evo, 32 godine prošlo je, ne znamo gdje su posmrtni ostaci, tako da glavna poruka je svakako da Republika Hrvatska mora još više ustrajati u traženju nestalih osoba. Ne smijemo dopustiti da prođe još ovoliko godina, a da imamo i dalje veliki broj nestalih osoba. Republici Srbiji poručujemo da znamo da posjeduju informacije o nestalim osobama i da je krajnje vrijeme da ih dostave Republici Hrvatskoj kako bismo mogli eventualno u budućnosti graditi neke bolje odnose, jer bez riješene prošlosti to ne možemo. Tužna obljetnica i u Ernestinovu. Nakon razaranja Vukovara i ratnih zločina počinjenih nad zarobljenicima i ranjenicima iz Vukovarske bolnice te odvođenja branitelja u logore, fokus srpskog agresora prebacio se na osječko područje. U jutarnjim satima 20. studenog 1991. tenkovi su krenuli prema Ernestinovu iz smjera naselja Petrova Slatina. Pucalo se iz smjera Pustare kod Laslova i Divoša, pa se mjesto našlo u okruženju. Prisjeća se predsjednik udruge dragovoljaca Srećko Grbavac. Ubijena je 41 osoba. Za šestero, troje od njih baš Ernestinovčana. Još se traga. Mi smo se branili koliko smo mogli. Ljudi nisu mogli normalno izlaziti, znači izlazilo se preko Bobočkog kanala, tu prema Vladislavcima i tako. Eto. I ostalo je jako puno civila, ostalo je preko 100 civila. Najgore je u stvari kad imate nekog ko nema svoj grob, jel, da se ljudi mogu jednostavno da mogu utopiti svoju tugu negdje. Jel. A eto, tako je kak je, još uvijek, evo, nažalost, eto, i ti koji znaju, niko za sad ne govori gdje su ti ljudi. Nisu to šibice pa da su se izgubile, to su ipak ljudi, jel? Tako da, eto, ne znam šta bi rekao tima koji znaju, pa neće da kažu, eto, da se ljudi dostojno samo sahrane. Ministarstvo hrvatskih branitelja, dok mi stojimo ovdje, provodi izvide na više lokacija. Međutim, ovim putem ponovo apeliramo na one koji imaju bilo kakva saznanja o mjestu gdje se nalaze ostaci naših nestalih i poginulih građana, da iziđu sa tim, da se jave Ministarstvu hrvatskih branitelja ili nadležnim policijskim postajama, da olakšaju svoju dušu i da donesu mir obiteljima koje su to zaslužile. Završeni su radovi na izgradnji modernog dječjeg igrališta na Trgu bana Josipa Jelačića. Središnje donjogradsko igralište uređeno je prema najmodernijim standardima, u što je uloženo više od 200.000 eura. Igralište je otvoreno po uzoru na igralište na Sjenjaku, koje uistinu imamo odlične povratne informacije koje puno djece. Otvorili smo igralište i u Donjem gradu. Ja sam siguran da će biti djeca jednako sretna i da će biti jednako popunjeno kao ono i na Sjenjaku. Vrijednost radova je 206.000 eura, uključujući i igrala. Radove izvela naša gradska tvrtka Unikom. Govorimo o površini od 1300 metara kvadratnih. Postavljeno je 10 različitih vrsta igrala. Ono što bih naglasio da je prvi puta u gradu Osijeku su postavljena igrala sa mrežom za penjanje. Nakon dvije uspješne utakmice i pobjede u Superligi, odbojkašice Osijeka u sklopu osmine finala Kupa Hrvatske ugostile su najbolju hrvatsku ekipu, višestruke prvakinje Zagrebačku Mladost.
Osječanke su poražene rezultatom 3-0 u setovima. Domaće igračice trenera Darija Fančovića u ružičasto-plavoj opremi nisu mogle ozbiljnije parirati raspoloženim gošćama, koje su u Osijek došle u najjačem sastavu, jer su ozbiljno ishvatile igračice zdrave, koje mogu vrlo dobro igrati na svom parketu. Bilo je po setovima 25-14, 25-13 i 25-16 za Mladost. Očekivali smo pobjedu, ali znali smo da ekipa Osijeka zna pružiti dobar otpor ovdje u gradskom vrtu, tako da smo ušli iskoncentrirano što se ide po rezultatu. Nismo im dopustili prostora da igraju svoju igru, da nas napadnu. Čestitke protivnicama, stvarno zaslužena pobjeda i uvjerljivo naša najbolja ekipa koja odskače i pojedinačnom i ekipnom kvalitetom. Mi smo pokušali pružiti dobar otpor i mislim da je na trenutke to izgledalo dobro, ali evo, rezultat pokazuje stanje. Što se tiče nadolazećih utakmica, jako su nam važne i već smo počeli sa laganim pripremama, zato i psihičkim i fizičkim, tako da je stvarno fokus sad maksimalan. Stigli smo do prognoze vremena. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti oblačno s kišom. Puhat će slab i umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Temperatura zraka će se uglavnom kretati između 6 i 9 Celzijevih stupnjeva. U srijedu će biti pretežno oblačno, mjestimično uz kišu. Poslije podne će biti više suhog vremena, a navečer će se razvedriti. Vjetar umjeren sjeverni. Jutarnja temperatura bit će između 5 i 8, a najviša dnevna oko 10 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.